Evo Sandra, pozdrav, evo nas u još jednom podcastu i pozdrav slušateljima, gledateljima. Pozdrav svima, pozdrav Toni i tebi. Da, vidimo ovo da si uživio nekakvim bojama, inače smo eti crno sivo samo i to je to. Ovo su rijetki momenti i stvari u ormaru, ali evo, vratila sam se u Osijek, pa ormar je iza mene, nisam iz kofera ne vadim crne majice, broj 5. Znači, oživiš kad si u Osijeku, da, super, ok. A i ljetno je doba, ovdje je stvarno 38 preko dana, onako ugodnih. Tako da nema druge nego snimat podcaste s tobom. Da, definitivno, najbolja zanimacija. Evo, znači, danas tema jedna koja možda nije najatraktivnija svima, ali mi osobno mislimo da je jedna od najbitnijih, a to su mirovine. Jel? Pričali smo puno puta o mirovinskom sustavu, ali evo, baš smo htjeli napraviti jedan serijal epizoda u kojima ćemo ići o same nekakvih osnova, pa do toga šta konkretno možemo napraviti za svoju mirovinu. Tako da danas možda za početak bih htjeli spomenuti zašto uopće pričati o ovoj temi, jel? Koga briga za mirovinu, doduše neko je možda malo bliže mirovini, neko možda malo dalje. Hvala. Ništa, i drugi put. Ali mislimo da stvarno bi svako trebao barem razmišljati o ovim temama i početi poduzimati nekakve korake kako si optimizirati nekakve stvari, kako si povećati mirovinu u budućnosti, neovisno imali mi do mirovine još 30-40 godina ili imali još 5 ili 10, naravno bolje početi ranije, ali može se napraviti dosta posla ako krenemo kasnije, ako znamo u kojem smjeru uopće idemo. Tako da, evo, odgovor zašto uopće mislite o mirovinama je taj da je mirovinski sustav je, nažalost, na klimavim nogama, ne samo u Republici Hrvatskoj, to je slučaj i u drugim razvijenim zemljama Europe. Zašto? Zato što se dobrim dijelom, pogotovo u Hrvatskoj, se još uvijek temelji na toj nekakvoj međugeneracijskoj solidarnosti. Znači, sadašnji radnici uplaćuju u mirovinski sustav da bi financirali sadašnje umirovljenike. Tako da, taj sustav super funkcionira kad imamo jako puno radnog stanovništva, a relativno malo umirovljenika. Ali kako se nekako ta demografska slika dosta promijenila u Hrvatskoj, pad nataliteta, emigracija mladih ljudi i tako dalje, znači taj omjer je postao sve gori i gori. Znači, od Jugoslavije smo imali, mislim, ako se ne varam, 6:1 nakon Drugog svjetskog rata, pa smo imali 3:4:1 tamo negdje 80-ih, sad je to 1,4 radnika na svakog umirovljenika, znači gotovo na svakog radnika dolazi jedan umirovljenik. Tako da, evo, ne znam Sandra šta statistika govore, recimo kolike su trenutno uopće mirovine. Htjela bih samo reći da shvatiš kako moj mozak funkcionira kad si rekao da ćemo snimiti serijal. Ja sam se sjetila, Zona sumraka, serijal još iz mladosti, ali možda je primjenjiv na ovu temu koju danas pričamo, a to je da od mirovina, ajmo reći, nemamo se čemu puno radovati jednog dana kad dođemo u godine i što ranije o njima počnemo razmišljati i stvarati neku svoju privatnu zalihu, bit će nam lakše. Jer kao što si rekao, brojke ne lažu, pa tako mirovine su nam trenutno, ono što si rekao, taj omjer zaposlenih i umirovljenika se čak nešto poboljšava, uvozom radne snage, to je već bilo bliže brojci 1, sad smo na 1,4, a ti omjeri su u doba kad je taj cijeli model u Europi osmišljen bile na puno većim brojkama, kao što si sam rekao, možda i 6 i više, a tome je i životni vijek ljudi bio puno kraći. E sad mi pričamo o tome da se životni vijek produljuje, znači to je već preko 80 godina, a model praktično isti, jel, uz puno manje ili lošiji omjer radnika i zaposlenika. Ali neko mora raditi neke poslove koji se nama očito ne rade, pa tako dolazi i do tog uvoza radne snage, pa evo sad to je situacija u Njemačkoj, ali po me je došla i k nama, gdje nam evo neki možda strani radnici pune taj neki, nazovimo ga, mirovinski sustav, iako se, ono što bi ja rekla, jedan od najvećih problema je to upravo što taj je mirovinski sustav zapravo se ne samo financira, već ga velikim dijelom mirovine iz prvog stupa, a pričat ćemo tako o tim stupovima malo više, financira zapravo iz proračuna preko 50%. Tako da mi zapravo kroz neka druga davanja financiramo mirovine. Kao što si rekao,
da malo zavirimo u brojke, u zadnju statistiku, evo, koja je objavljena na Hrvatskom zavodu za mirovinsko, znači nekakva prosječna dob korisnika mirovine je 64, starosne mirovine pričamo, jel, iako je, ajmo reći, nekakva dob za ulazak u starosnu mirovinu 65 i bit će 65 i za žene i muškarce, trenutno je za žene nešto manje, pa je vjerojatno od tamo i taj prosjek nešto niži i prosječna mirovina je oko 580 eura. E sad, ja se sjećam da kad smo gledali unatrag možda godinu dana da je to bilo neki 400 i nešto eura, znači došlo do jednog značajnijeg pomaka, odnosno povećanja, ali kad uzmemo u obzir i ono realno, jelko, da je to zapravo nikakvo povećanje obzirom na inflaciju koju smo imali. Pa je to možda pandan onim vrijednostima gdje smo bili prije godinu dana, iako evo omjer se nešto popravio, pa su te mirovine u odnosu na prosječnu plaću oko 44%. Ja se sjećam da je to bilo daleko ispod 40% i što je ono prilično nizak postotak ako gledamo neke druge zemlje članice Europske unije gdje je taj omjer negdje bliže 60%. Znači današnje naše prosječne mirovine su neki tek 44% nekakve prosječne plaće, a moramo reći da je to i velikim dijelom posljedica činjenice da ljudi jako rano odlaze u mirovinu. Znači mi pričamo da je tu neki prosječni staž, evo po statistikama 34 godine, znači Skandinavija tamo gdje ti jesi, ja se sjećam i mislim da je Turska isto tako primjer gdje su ljudi u prosjeku idu preko 40 godina ostvarenog staža u mirovinu, pa su i te mirovine i kod nas bolje, evo po zadnjoj toj statistici, znači za svibanj 24. to je oko 850 eura, znači 850 ili 580 koliko je neka prosječna mirovina. Znači dulji rad, veća mirovina. E sad i dalje je to na nekih 60 tih, znači 850 eura koje zaradi neko koji je radio dulje od 40 godina je i dalje na nekih 64% prosječne plaće. E sad ako smo recimo cijeli svoj radni vijek zarađivali neku prosječnu plaću i sad se moramo znači u mirovini svesti na 45 ili u najboljem slučaju 65% tog iznosa, možemo samo zamisliti kako to taj život može izgledati. A da ne govorim da je ovo prosjek, da kad bi uzeli medijan da su situacija je tu sigurno gora. Tako da to je ono, ne znam, uvodno malo pojačati ovo što si rekao, da se nema čemu radovati previše i da i ti i ja zagovaramo na neki način u onoj mjeri u kojoj je to moguće nekakvu vlastitu štenju. Tako je, da. I ovo što si pomenula, dobro da si rekla da to se radi o nekakvoj aritmetičkoj sredini, dok recimo medijan koja je nekakva srednja vrijednost je vjerojatno značajno niža, nažalost nemamo podatke. Zašto? Zato što postoji jako puno mirovina koje su i nekako puno višeg iznosa, pa vuku taj prosjek za sobom. Jel? Tako da nekako realna mirovina prosječnog građanina je i manja od ovih što smo rekli 44%, jel? Koje dobije nakon tih 3-4 godine radnog staža, odnosno ti nekakvih otprilike koliko je bilo 60-64% ako radi 40 godina ili više. E sad, znači, Tu su nekakvi problemi, kako razne države su doskočile tim problemima, pa dosta njih vrlo jednostavno, dakle povisuju dob za punu starosnu mirovinu. Dakle, i u Hrvatskoj trenutno nema još to povećanja za muškarce, ali se dogodilo to povećanje za žene, odnosno dolazi do izjednačavanja te starosne dobi na 65 godina, ali jednog dana kad i mi idemo u mirovinu, ili mi nešto mlađi ili neki drugi malo stariji, pitanje je hoće to biti 65 godina. Znači već danas je u Europi, u raznim državama je ta granica na 67 godina. Evo recimo u Švedskoj gdje trenutno živim su baš nedavno digli na 67 godina. Niko nije ni trepnuo, niti ništa rekao, dok recimo u Francuskoj znam da je bilo dosta demonstracija. Paljenja vozila i tako, s tim da je, mislim da je tamo trenutno i niže od 65 godina, ako se ne varam, jel? Da su htjeli da, povišati 62-3, ako se ne, tako nešto. Tako nešto, da. Tako da, evo, to je jedan od načina kako države tome idu nekako doskočiti, jel, tom problemu. A drugi je da potiču građane da samostalno investira za svoju mirovinu, što kroz nekakav obavezan dio, što kroz nekakav dobrovoljan dio. Tako da mislim, evo, za one koji nisu upoznati, da objasnimo najkraće rečeno kako funkcionira hrvatski mirovinski sustav. Dakle, imamo tri stupa mirovinska. Prvi mirovinski stup je obavezan i to je ono što smo spominjali malo prije, međugeneracijska solidarnost. Znači, izdvajamo 15% naše bruto plaće kojim se praktički financiraju sadašnji umirovljenici, ali spomenula si ti sa Sandra, to nije dovoljno. Znači, dalje se otprilike još pola trenutnih mirovina financira direktno iz proračuna. To znači da mi
praktički ne izdvajamo samo tih 15% za trenutno umirovljenika, nego još toliko, jel, kroz razne poreze, davanje i tako dalje. Jel, ne kažem da su da trebamo kriviti trenutno umirovljenike, ali je sustav jednostavno takav. Tako da veliki dio naših primanja ide samo onako za krpanje rupa u tom sustavu, dok se s druge strane samo 5% naše bruto plaće, dakle tri puta manje, jel, nego prvi stup, se izdvaja u drugi stup. U tom drugom stupu se ti novci, dakle, investiraju, to se zove kapitalizirana štednja, jel, znači investiraju se nekakve dionice, obveznice i tako dalje, na ne baš optimalan način, ako se možemo oko toga složiti, ali barem je to nekako naša osobna imovina koju ćemo da, znači, mi koristiti da bismo se, jel, povisili mirovinu u budućnosti. I onda na kraju imamo i taj treći stup koji je sasvim dobrovoljan, dakle prvi i drugi su obavezni, ne možemo tu nešto puno birati. Ako postoje način kako malo optimizirati drugi stup, o tome ćemo pričati u idućim epizodama. I znači imamo treći stup, dakle to su nekakvi, jel, fondovi u koje možemo samostalno investirati, a od unazad, evo koliko je sad, godinu i pol dana, imamo i paneuropsku mirovinu, PEP, kao nekakav novi proizvod koji može biti ili alternativa ili dopuna trećem stupu, dakle kao nekakva dobrovoljna mirovinska štednja. Evo, to je onako najgrublje kako naš mirovinski sustav izgleda. Pa evo, ja bih još tu nadodala, kao što si rekao, znači ako zbrojimo ta dva te dvije grupe postotaka izdvajanja u prvi i drugi stup, to je znači neki 20% bruto plaće. Velik broj ljudi kod nas uopće nije ni svjestan, jel, tog izdvajanja, zato što to odlazi iz obračuna plaće, direktno od poslodavca prema mirovinskom. Tako da oni svi koji zagovaraju da, recimo, postoji dosta ljudi koji zagovara da se kompletna bruto plaća isplaćuje, jel, ljudima, i generalno ja mislim da bi dosta tada osvijestili, uz obavezno naravno izdvajanje koje bih ja dodala, jer puno ljudi bi te novce jednostavno potrošili i još manje bi ostalo za mirovine od ovih brojki koje smo tu vidjeli. To je moje neko uvjerenje, ali hoću reći da puno ljudi nije svjesno da mi zapravo tih nekih 20%, odnosno da naši poslodavci za 20% ili ako smo samostalno zaposleni, jel, moramo dati za nekakve mirovine, od čega samo 5% nama. Ideja reforme od prije nekih 20-ak i nešto godina je bila da će se taj dio koji pripada, recimo to nama, tih 5% vremenom povećavati, a smanjivati ovaj dio izdvajanja za druge. Jel? Međutim, to se evo nije dogodilo i teško da ćemo ići u tom smjeru, nažalost. Tako da mislim da smo imali neku epizodu ili me nedavno neko pitao koliko smatram da je nekakav minimalni iznos izdvajanja. Znači, ako uzmem ovih 5%, što smatram prilično nedovoljnim, svako od nas bi trebao graditi još do bar neki 20% svoje plaće za nekakvu buduću mirovinu, jer će jako teško živjeti ako uzmemo pogotovo ove cifre o kojima smo pričali. I ono što je važno, tih 5% koje izdvajamo u drugi stup se investira, pa donosi nekakve prinose, investira se u fondove, kao što si rekao, dok ovo iz prvog stupa ide direktno u nekakvu potrošnju. Jel? E sad, o tome u šta se investira i možemo i hoćemo posvetiti jednu epizodu, jer ja mislim da zaslužuje, ali isto tako treba reći da ljudi često ne percipiraju da smo mi zapravo kroz drugi stup investitori u državne, većinom u državne obveznice, ali i neke hrvatske dionice većinom, jel? Tako da sudjelujemo na tržištu kapitala, iako indirektno, i tu isto tako jako je slab interes i zanimanje ljudi, tako da evo možda će kroz ovaj naš serijal se podići taj interes, a mislimo da je jako važno jer je konkretno, gledali smo ti ja sad izvještaj, mislim za svibanj, da je neki 20-ak milijardi eura našeg novca u tim fondovima, jel, u drugoga stupa, i to nije mala cifra. Doduše u bankama držimo 30 i neki 7 milijardi kao fizičke osobe, pa to možda i nije toliko, ali kad gledamo da je to ogroman novac kojim neko upravlja i koji određuje našu buduću mirovinu. Tako da mislim da se trebamo početi jako zanimati za to. Tako je, definitivno trebamo pričati o tome gdje se ti novci investiraju, na koji način i tako dalje. Iako je to ukupno gledano velik novac, trebamo biti svjesni, jel, da je to po osiguraniku trenutno otprilike nekakvih 10.000 eura. Znači, to nisu neki veliki novci koji će nam promijeniti život u mirovini, koji će nam nekako omogućiti da živimo dostojanstveno.
Znači, spomenuli smo već, dakle, tri puta više izdvajamo prvi stup nego drugi i to što izdvajamo drugi stup jednostavno i kombinirano, znači, prvi stup nije dovoljno za nekakav dostojanstven život, barem velikoj većini građana, ja bih rekao. Znači, ako možemo samo jednu stvar prenijeti sa ovom prvom epizodom, to je da se ne možemo osloniti samo na državnu mirovinu. Znači, ok, ne treba opet ići u ekstrem, onako, dosta je kod nas i to nekako veliko nepovjerenje prema državnim institucijama, pa ljudi govore, joj, pitanje će uopće biti mirovina kad ja odem u mirovinu, vrlo vjerojatno će i biti, ali pitanje iznosa, ali to i kažemo, znači, mirovina će biti, ali pitanje kolike će one biti, znači, trenutno taj sustav nije održiv, nisu baš ni nekakvi trendovi, izuzev, evo, što si rekla, dolaska nekakve strane radne snage, to je jedini pozitivan trend koji vidimo proteklih godina, tako da jednostavno treba se osvijestiti, znači mirovina će biti, vrlo vjerojatno neće biti dovoljna, znači moram se osigurati ili ću još raditi dulje nego što sam planirao ili planirala, ili ću imati nekakav možda posao na pola radnog vremena u mirovini, jel, ako sam uopće u mogućnosti fizički to napraviti, ili ću se osigurati nekakav drugi izvor pasivnih prihoda, znači kroz investiranje, bilo to kroz ta dobrovoljnu mirovinsku štednju, dakle treći stup paneuropskom mirovinu, bilo to kroz samostalno investiranje, jel, to je također jedna opcija kako si možemo povećati mirovinu, bilo to investiranje u razne druge imovinske klase, nekretnine koje su možda i omiljena, jel, i tako dalje, ali ono što želim ukazati je da i dalje puno, puno veći broj građana ima veliki udio nekakvih tih depozita, jel, dakle gotovine na štednim računima i tako dalje, koji ne rade ništa, koji gube na inflaciji, koji nam ne pridonose da bismo ostvarili nekakve dugoročne financijske ciljeve, a osiguravanje nekako dostojne mirovine, ja bih rekao da je veliko većini ljudi bi trebao biti ili primarni cilj ili u prvih nekoliko ciljeva, jel, uz nekako ono zbrinjavanje sebe i najbližih članova obitelji. Pa ja bih tu još dodala da su žene pogotovo u posebno lošoj situaciji, jer s jedne strane u prosjeku manje zarađuju, rade niže plaćene poslove kad gledamo, jel, koliko je koja struka nagrađena, a s druge strane dulje žive i samim tim trebaju više za nekakvu buduću mirovinu, a generalno vidimo da se ona ne može stvoriti iz ovih izdvajanja koje smo tu sad spomenuli. Tako da nam ostaje, kao što opet ponavljam, neka vlastita štednja ili taj nekakva štednja kroz dobrovoljni treći stup ili paneuropsku mirovinu, kao što si spomenuo, znači to će biti nekakva tema jer mislimo da zaslužuje posebnu emisiju, ali generalno to su putevi gdje možemo na neki način ili popraviti tu mirovinu nešto malo ili ozbiljnije za nju štedjeti ako ne znamo drugačije, jel, kroz nekako globalna tržišta kapitala što ti i ja radimo. Tako da više u tom smislu da osvijestimo ljudima, pogotovo mlađima koji mogu iskoristiti moć složene kamate o kojoj smo pričali, da sa relativno malim iznosima startaju već sa 20-ak i nešto godina, znači sa prvom primljenom plaćom, na neki način mogu se u velikoj mjeri osigurati za tu starost. Većina ljudi se sjeti u nekakvoj srednjoj dobi razmišljati o tome, znači tek sa nekih 40-ak i nešto godina možda prve misli uđu u glavu o mirovini, a pogotovo kad pričamo o osobama koje su moje dobi, znači 50+, tu sad već puno manje ima šanse, da ne pričamo i zdravlje koje može biti ugroženo, da se stvori nekakva zaliha. Tako da ideja je, ja se nadam da će nas puno, puno mlađih osoba gledati i slušati, da će osvijestiti tu potrebu, da je to definitivno jedan od glavnih financijskih ciljeva koji si svako mora staviti u svoje planove, da jednostavno ne postoji niti, ja bar mislim, niti jedna osoba kod nas koja taj cilj nema u top 3 u financijska cilja ili ne bi trebala imati. Tako da se ja nadam, evo, da ćemo kroz sljedeće epizode malo, kad budemo više komentirali kako se izračunava, odnosno kako vi osobno možete izračunati mirovinu iz prvog stupa, što možemo očekivati iz drugog i kako, što možemo očekivati iz trećeg stupa, dobiti nekako svoj individualan osjećaj što vas čeka jednog dana osobno. Tako je, da. Sve nas čeka mirovina prije ili kasnije, tako da definitivno bolje o tome razmišljati ranije. Možemo napraviti puno, puno više, što si rekla, i sa nekakvim nižim iznosima, ako pričamo i
ovo da si rekla da možda je dobro štediti do 20% svojih primanja ako smo u mogućnosti, jel, za nekakvu štednju investiranja. Također mislim da to nekako dobra nit vodilja, naravno nisu svi u mogućnosti, ali opet ne treba ići u nekakvu krajnost, taj nihilizam, što često vidimo onako kod ljudi, joj pa ne mogu izdvajati toliko, pa neće izdvajati ništa. Jel? Znači, može se napraviti i sa nižim iznosima dosta, jel? Ali naravno da vrijeme je naš prijatelj, tako da što ranije počnemo to definitivno bolje. I država je naravno s tim što stimulira neke oblike štednje, daje jasan signal, jel, da ne možemo puno očekivati od nje jednog dana. I rekla bi da taj koncept osobne odgovornosti koje često mi spominjemo da je možda problematičan u ovim zemljama Mediterana, a i Balkana, jel, gdje pripadamo ili gdje god se želimo svrstati, u svom slučaju slabo se držimo toga, jel, slabo nekako vidimo svoju odgovornost u svemu tome, iako mislim da bi bilo puno za nas korisnije, jer potpuno beskorisno zapravo možda očekivati puno od države, čak da je to i je njena uloga, mi od toga na kraju nemamo ništa ako sami ne budemo stvarali za sebe nešto, neku zalihu, kažem, dok je možda na sjeveru i tamo u Skandinaviji gdje si ti, puno više ljudi su osvijestili taj neki svoj, mislim, radi se i o bogatijim državama i o financijski pismenijim pojedincima, ali su ljudi osvijestili tu nekakvu osobnu odgovornost jer znaju da ovaj model naprosto ne može funkcionirati dugoročno, a osim toga žele možda zadržati nekakav životni standard koji imaju prije umirovljenja. Jer kao što smo vidjeli, ako je neko zadovoljan sa pola od onoga što danas zarađuje, ok, ali većina ljudi, bar mislim, bi htjela zadržati neki životni standard kakav je, bar životni standard kakav je imala do umirovljenja ili tu negdje. Jel? I dosta ljudi nepripremljeno uđe u tu mirovinu misleći da su to ne znam kakvi iznosi pa mora drastično rezati možda neki svoj lifestyle. A mislim da je to jedna isto dobra tema kako se pripremiti za mirovinu, a i da možda i onaj što smo rekli lifestyle creep da jednog dana, da možda i to komentiramo kako ne podizati nekakve svoje potrebe kroz vrijeme. Pa evo, ja se nadam da smo malo tu sad zagrebili po površini mirovinskog sustava i da ćemo kroz sljedeće možda podcaste malo detaljnije objasniti stupove i malo poboljšati, pomoći ljudima da bolje razumiju kako to unaprijediti, jer mislimo da u svakoj od segmenata se može donijeti nekakvo manje unapređenje. Tako je, da, mislim da da nekakav misleni eksperiment da napravimo sami sa sobom, da uzmemo trenutno koliko imamo prihode, koliko imamo rashode i sad zamislimo da samo na idući mjesec prihodi padnu na pola, znači da neko sreže u pola kako bismo preživjeli mjesec, ako to nije motivacija da se krenemo brinuti za nekako što bolju i dostojnu mirovinu, da ne znam što je. Tako da evo, u idućim epizodama ovog serijala ćemo ući, znači, u detalje u svakom stupu i ono najbitnije možda što možemo konkretno napraviti kako bismo nekako unaprijedili svoju buduću mirovinu. Dobro, ja mislim da smo za danas dosta pokrili. Evo, ja bih pozdravila sve još jednom, pogledajte naše druge podcast epizode i evo, nadam se da ćete nas pratiti u nastavcima, kao što si rekao. Tako je, da, ako imate koja pitanja, pitajte u komentarima, uvijek nam je drago čuti vaše povratne informacije i eto, vidimo se u drugim epizodama. Bog pozdrav!